Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti i zapravo dati ću vam odgovor na jedno pitanje mojih dragih gledatelja. Pitao se jedan, zapravo moji dragi gledatelji, kada je jabučni ocat tijekom jednog dana najbolje uzimati? Mi kada govorimo o jabučnom octu, govorimo o jednom od onih najdostupačnijih prirodnih opcija liječenja izuzetno velikog broja bolesti i oboljenja. Tisućama godina se koristi u zdravlju ili kulinarstvu i zapravo imate izuzetno veliki broj istraživanja koje ukazuju da sami, dakle, konzumiranje jabučnog octa ima nevjerojatan utjecaj na naše zdravlje. I mi kada govorimo, kao i uvijek, tražimo da bude organski jabučni octa, to je nešto što vam obavezno moram reći. Kad imate organski jabučni octa, onda možete očekivati da u njima imate u sastavu 19 od 22 važna minerala za rast, obnavljanje i održavanje organizma, kali, natrij, magnezij, kalci, bor, fosfor, sumpol, željezo, čak vitamine C, A, B12, B6, beta karoten, pektin, jabučnu octenu kiselinu i puno toga se sastoji sve u jabučnom octu. I mi, kada redovito konzumiramo sami jabučni ocat, mi imamo nemjerljive zdravstvene blagodati. Veliki broj vas će uzimati jabučni ocat radi kontrole tjelesne težine ili potpuno prirodnog mršavljenja. Redovito uzimajući jabučni ocat, značajno poboljšavate funkcioniranje vašeg probava, možete pojačati vaš imunitet, funkcioniranje vašeg srca, krvnih žila, ide na puno bolju perspektivu. Dalje, što možete očekivati kad uzimate redovito jabučni ocat, on definitivno može pomoći kod kožnih tegoba, kod opeklina kod sunca, protiv sezonskih alergija, za bijelije i zdravije zubi, čak za niži krvni tlak, poput prehlade, upaljenog dakle, grla, čak rješava onu problemu sa ženskim menstruacijskim tegobama, pa može vas pomoći čak i prilikom uspavljivanja, djeluje preventivno na kontrolu onoga šećera u samoj krvi, jer veliki broj osoba, nažalost, danas boluje od dijabetesa ili ima rezistenciju na sam inzulin, tu veliku dakle, perspektivu može pomoći sam jabučni oct. I mi kada govorimo o jabučnom octu, on čak djeluje protiv žučnih kamenaca, neugodnih mirisa, detoksicira organizam i naravno, nevjerojatno čak ima sposobnost pomoći našemu tijelu, specijalno čak i antikancerogeno djelovanje. I vi kada želite zapravo konzumirati jabučni ocat, vi realno, kada razmišljamo o jednom danu, dakle, nema točne zdravstvene definicije kada vi najbolje ga trebate uzimati. Međutim, ono po mom nekom nahođenju, vjerojatno najbolja verzija će biti da ga koristite rano ujutro. Vi ako ćete napraviti jedan od onih izuzetno jednostavnih napitaka, gdje recimo u 2 dl makre vode dodate 2 male žličice organskog jabučnog octa, ja bih tu čak preporučio da dodate 2 male žličice limunovog soka i možete ako hoćete, ako ste na nekakvim režimima prehrane kao što se naziva isprekidani post ili ketogena dijeta, što su izvanredno dobre situacije, onda tu možete dodati čak i malo soli jer će vam pomoći tijekom jednog dana da nadoknadite one bitne elektrolite. I vi kada ujutro popijete jabučni ocat, imat ćete jako dobru perspektivu u vašem tijelu i vašem organizmu. Međutim, veliki broj vas možete piti jabučni ocat recimo prije obroka, isto jako dobra situacija i čak naravno recimo sat i pol vremena prije spavanja može značajno pomoći vašem tijelu i vašem organizmu. Realno, dakle, nema iznimno prevelike razlike kada se uzima jabučni ocat, vi to konzumirate na one načine kako vašemu tijelu najbolje odgovara i paše, ali osobna moja preporuka velikoj većini vas, možda bi bilo rano ujutro kada se probudite, popijete onaj izuzetno zdravi napitak koji sam rekao i na taj način očekujte sve ove zdravstvene blagodati redovitog konzumiranja samog jabučnog octa. Svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam primijenio svima vama i naravno svaki dan ne bi li poboljšao vaše zdravlje na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate da dole ispod video zapisa potpuno besplatno da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala vam najljepše što me pratite, do druge teme, lijep i ugodan put. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta.
Moja mi je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnog vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji, koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi, naravno, koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.